počastovan sam što sam predložen za jednog od potpredsjednika Crnogorske. Kolika je čast, još veća je i obaveza. Iskreno, do sada sebe nisam vidio kao politički aktivnog, sve dok nisam upoznao ljude iz Crnogorske koji su u meni probudili nadu da u Crnoj Gori ipak postoje ljudi koji svojim znanjem, radom i iskrenim pristupom mogu pomoći da Crna Gora bude bolja za sve njene građane. Kao društveno odgovoran građanin koji je svjestan istorije i državotvornosti svoje zemlje, u vremenima kada je to bilo potrebno, dao sam svoj doprinos u obnovi crnogorske nezavisnosti. Sada treba dati drugu vrstu doprinosa i podrške, jer smo od nezavisnosti svi mi mnogo, mnogo više očekivali. Moralo se od samog početka ozbiljnije raditi na jačanju i stvaranju institucija koje bi bile jak temelj Crne Gore, ali i bedem u odbrani slobodarskih ideala, tradicije i crnogorske historije. Zato sada imamo jednu novu snagu, novu viziju i nove ljude koji su se okupili u Crnogorskoj i koji će, više sam nego siguran, dati svoj doprinos na stvaranju moderne Crne Gore u kojoj će se cijeniti prave vrijednosti. Crna Gora jednostavno traži nove ljude, a ti ljudi su danas ovdje sa nama. Hvala još jednom na prijedlogu da budem dio tima Crnogorske. Živjeli i živjela Crna Gora!